Danas ovdje ujedinjena progresivna oporba poziva vladu i vladajuću većinu u Republici Hrvatskoj da prihvati prijedlog zakona koji smo napisali i da ne dozvoli daljnju eroziju prava žena u društvu, da donesemo moderan zakon kojim će se unaprijediti prilike za bolje reproduktivno zdravlje žena i osigurati ženama u Hrvatskoj siguran, informiran i besplatan medicinski postupak prekida trudnoće, kao i dostupna besplatna kontracepcija. Mi smo to učinili i predlažemo ovaj zakon iz više razloga. Prvenstveno zato što na taj način nudimo jasnu alternativu. Nudimo rješenja za ono što trenutno u Hrvatskoj vlada, a to je bezakonje. Ustavni sud 2017. godine donio je rješenje i naložio zakonodavcu vlade i Saboru Republike Hrvatske da u roku od 2 godine uskladi važeći zakon iz 78. sa Ustavom i sa svim smjernicama Svjetske zdravstvene organizacije da uvede edukaciju i sve ono o čemu već danima pričamo u medijskom prostoru u Republici Hrvatskoj. Ovaj zakon je tada i nastao. 2019. godine u kontinuitetu je u proceduri Hrvatskoga sabora u prošlom sazivu i u ovom sazivu. Obzirom da vlada Republike Hrvatske u svih 5 godina od kada je dobila rješenje Ustavnoga suda nije učinila niti jedan korak prema tome da osigura pravo žena kroz novi zakon, evo mi im ovaj puta još jednom nudimo šansu da prihvate rješenja koja su u ovom zakonu i da zapravo kroz raspravu nadopune ili zajedno sa nama moderniziraju ovaj zakon u segmentima u kojima je to potrebno, jer uistinu dosta je. Žene više ne mogu čekati i žene više svoja prava ne mogu rješavati u susjednim klinikama u drugim zemljama, jer one imaju puno pravo to činiti u Republici Hrvatskoj. Ovaj zakon je rješenje za niz dilema koje se otvaraju u Hrvatskoj. Ovaj zakon otvara i prostor za dijalog. Ovaj zakon otvara i prostor za nova rješenja koja se mogu nadograditi. Nažalost, živimo u trenutku u Republici Hrvatskoj kada je ova tema postala vrlo osjetljiva i kada se ona gleda kroz prizmu jedne vrlo osjetljive trudnoće. Ovaj zakon je u tom smislu i ugledao svjetlo dana ponovno kroz potpise zastupnica i zastupnika, baš zato što želimo skrenuti pozornost na činjenicu da se u Hrvatskoj zakon koji je na snazi od 78. godine ne poštuje. I to je ono što jasno moramo podcrtati. Taj zakon ne poštuje Ministarstvo zdravstva, ali taj zakon samim time ne poštuje niti vlada Republike Hrvatske. Otvaramo niz pitanja tko je i na koji način za to odgovoran. To su pitanja koja će vjerojatno biti otvorena sa niza strana, ali želimo da budemo svi skupa usredotočeni na rješenja koja ovaj zakon nudi. A to nisu ad hoc rješenja, to nisu rješenja koja su nastala od jučer do danas, to su sve rješenja koja prate smjernice Svjetske zdravstvene organizacije i kao takve čine jednu sredinu između prakse europskih zemalja, između najrestriktivnijih zemalja Europske unije ili Vijeća Europe i onih više liberalnih. Ovaj zakon usmjeren je na to da mu je nulta razina civilizacijskog dosega kada govorimo o prekidu trudnoće u Republici Hrvatskoj, upravo zakon koji baštinimo iz 78. godine. I u glavnini segmenata oni se pokrivaju uz ove nadopune koje proizlaze iz razvoja znanosti, razvoja medicine i već više puta spomenutih smjernica zdravstvene organizacije. Klub socijaldemokrata daće punu podršku ovome zakonu, aktivno ćemo učestvovati u raspravi jer smatramo da je ovo tema oko koje ne bi smjeli imati dilema i da je ovo tema koja zapravo za žene u Hrvatskoj nema alternative.